Ja vas volim i ja se s vama ponosim. I kada bih trebao birati, da li ću s vama umrijeti ili sa ovim strašilima živjeti, izabrao bi smrt. Jer davno već u ovom svijetu postoji jedan divni stih jednog velikog pjesnika koji kaže: u Navari se umiralo od srama. Mi Hrvati, kada ne bi imali ovo dostojanstvo i kada ne bi imali ovu ljubav, mi bi umirali od srama, ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva ni ljubavi. Kada bi generali imali obitelj, kada bi generali imali djecu, kada bi generali imali bližnje, onda nikada ne bi zasjeli u ovoj zgradi. Ali generali nemaju djecu, ja vas uvjeravam, jer onaj ko tuđu djecu ubija, nema djece. Jer onaj ko tuđe majke ucvinuje, nema majke. Jer onaj ko ruši tuđe domove, nema doma. I oni moraju znati da na ovoj zemlji za njih nema ni majka, ni djece, ni doma. Umrijeće u pustoši svog mrtvog srca. Sramit će ih se njihova djeca, jer nisu im bili očevi. Sramit će ih se njihove žene, jer su bili ubojice tuđe djece. Sramit će ih se njihove obitelji, jer su uništavali tuđe obitelji. Stojimo ovdje, dragi Zagrepčani, znate li pred kojom zgradom? Pred hrvatskim radišom, sazidanim da bi hrvatski đaci i sirotinja se školovala, da bi Hrvatska napredovala, da bi Hrvatska bila moderna nacija. Tu zgradu su gradili najhrabriji i najsiromašniji Hrvati, da bi Hrvatska bila dostojna Europe. A tko je u njoj sada? Ostaci komunizma, ubojice hrvatskog naroda. Oni imaju obraza da zaposjevši naše svete zgrade, naše zadužbine, govore o svom posjedu u Hrvatskoj. Oni nam prijete da će uzeti ono što je njihovo. Oni nam govore da će odlazeći ostaviti iza sebe pustoš. Pa mi znamo da će se vratiti jedino s onim što će ukrasti, jer nikada drugo ništa nisu ni imali. Sve što imaju, sve što jedu, sve što piju, sve što oblače, vaše je. Vi to plaćate, vi za to radite, vi za to stradate. Oni će, kažu, ukrasti. A pitam tu gospodu, a gdje su oni to stekli bogatstvo koje je Hrvatska stjecala tisuću godina? Neka nam ispripovjedaju gdje su to njihovi gradovi stari tisuće godina, gdje su to njihovi dvorci, gdje su to njihove palače, gdje je to njihovo blago koje mi ovdje imamo i koje prijete da će nam uništiti. Neka unište svoje, ali lako im je, ne trebaju uništavati, jer ništa od toga ni nemaju. Ono što oni žele, zapamtite dobro, žele nas izjednačiti sa sobom. Želi da budemo divlji kao oni, želi da nemamo ništa kao oni, žele da budemo ubojice kao oni, žele da nemamo morala kao oni, želi da sjedimo u tuđim domovima i u tuđim gradovima kao oni. Nama to ne treba, mi imamo svoju domovinu,
mi imamo svoje gradove, mi imamo svoju kulturu, mi imamo svoju naciju. Neka odlaze odale. Molim vas lijepo. Molim vas lijepo. Kakvi su to ljudi, ako smijemo govoriti uopće o ljudima, koji sjede u tuđim kućama, koji se griju na tuđim ognjištima, koji žive u tuđim zgradama, koji uživaju tuđi novac i tuđi kruh i usuđuju se ubijati one koji im to daju. Umrli bi davno da imaju i traga čovjeka u sebi. Umrli bi od srama, umrli bi od poniženja, umrli bi od onoga od čega svaki pošten čovjek umire kad je pogriješio. Ali demoni se kroz povijest provlače kao da su besmrtni. Ali neka ne zaborave da je smrt koja im je došla definitivna. Ono što je umrlo u Moskvi, umrijeće i ovdje. Ono što umire sa ruskim gus generalima, umrijeće i ovdje. Moj kolega je rekao, uvijek će ostati jedno pero i uvijek će neko reći, ne, ostaće hrvatski narod, ostaćemo ovdje sa stotinama, sa tisućama pera da pokažemo koliko smo i kako kroz ovu povijest učinili da bi opstali, da bi bili ljudi, da nikad ne bi pristali da postanemo moralna strašila kao oni koji nam tvrde da nas štite. Od koga nas štite u našoj domovini? Od nas, neka nas puste na miru, bolje ćemo se od njih snaći. Neka nas puste na miru, mi ćemo osigurati svoju slobodu, svoju nezavisnost i svoje dostojanstvo. I napokon vi majke i vi žene koje ste tu došle u jedinstvenom skupu koji je ikada u Europi održan. Vi još jednom pokazujete da je Hrvatska u dubini svog srca ona koja je obrazovana i ona koja nije obrazovana. Ona koja je muško i ona koja je žensko prožeta istim veličanstvenim načelom ljubavi i dostojanstva. Molimo liječnika hitne pomoći da odmah dođe do kola sa lijeve strane pozornice. I zato sam počeo s tim da vas volim. I zato sam počeo s tim da rađe s vama umrem nego sa ovima živim. I znam, sasvim sigurno znam da ću u ovoj ljubavi i s ovom ljubavi, u ovom dostojanstvu i s ovim dostojanstvom živjeti i kad me ne bude, i to je moja radost, i to je moja snaga kao i svih vas. A neka ta snaga, neka ta ljubav i neka ta hrabrost vodi Hrvatsku, onu naoružanu i onu nenaoružanu, jer mi koji nismo naoružani, nismo ništa manje hrabri, nismo ništa manje ponosni, nismo ništa manje zaljubljeni u svoju domovinu. Ako nemamo oružje, imamo snagu ovoga što je tu, snagu svoje ljubavi, snagu svog dostojanstva, snagu svoje spremnosti da umremo ako ne možemo po ljudi živjeti. I to je ono što ne damo. Ja se zato ne bojim. Živa je, bila je živa i živjet će Hrvatska.